Rijeka, ali i cijela Hrvatska danas ispraćaju svoju nogometnu reprezentaciju na Evropsko prvenstvo u Francusku. Prvi put će nacionalni tim odigrati utakmicu na novom stadionu u Rujevici, a protivnik je San Marino. Tomislav Cvitković je na licu mjesta. Tomo, u kakvoj atmosferi Hrvatska dočekuje posljednji test pred početak Evropskog prvenstva? Na Rujevici je, možda možete čuti tonove sa stadiona, sat i po prije utakmice, prilično veselo odjekuju navijačke pjesme, no one euforije kakva je pratila Hrvatsku na 9 od 11 prethodnih velikih natjecanja na koje se ova selekcija plasirala, to je zaista velik uspjeh, ipak nema niz okolnosti, jedna od njih je i sama nesigurnost koja je povezana sa zemljom domaćinom i svemi što se događa u Francuskoj, a dio je taj jaz vezan uz navijače i ono što sigurnost ne može spriječiti na ulazu u stadion, a to je riječi koje će unijeti ili pokliče koje će izbaciti iz sebe dio navijača koji onda kasnije rezultira teškim kaznama. No, o onome čime Ante Čačić raspolaže, pričat ćemo sa velikim imenom hrvatskog nogometa i legendom riječkog sporta, a to je Nenad Gračan, ujedno i izbornik u 21 reprezentacije Hrvatske. Dobro nam došli, Nenade, i čime zapravo, koje kockice ima Čačić i jesu li sve posložene? Pa dobro, teško je govoriti koliko su posložene, međutim sigurno da imamo dobrih kockica, sigurno da je to jedna reprezentacija koja već dugo godina igra zajedno, znači ti dečki se već i poznaju, sigurno da su neki već na zamahu karijere, prema tome sigurno da je ovo Evropsko prvenstvo za njih puno znači u smislu da se napravi jedan pozitivan rezultat. Izbor San Marina neki su osporavali, vi ste igrali kao izbornik mlade reprezentacije jesena sa San Marinom 2 puta, 4-0 i 3-0 pobjede, može li A selekcija utrpati 7 komada i kakav nogomet igra ta država koja je okružena Italijom i koja sigurno ima utjecaja preko televizije talijanskog nogometa, ali oni su amateri. Pa dobro, jesu amateri, međutim svi ti igrači igraju u talijanskim ligama, da li neko u trećoj ili drugoj ligi, sigurno jedna momčad koja prati talijanski stil igre, znači jedna momčad koja je tvrda, koja se dobro brani, koja će nam sigurno dati probleme u toj igri, ne u fazi obrane, prema tome sigurno da je jedna dobra utakmica za nas da pokažemo istrpljenje, odnosno i tu kvalitetu koju imamo prema napred i normalno da pobijedimo ovu utakmicu, da otiđemo na Evropsko prvenstvo, odnosno da putujemo na pripreme koje nas tamo očekuju prije prvih utakmicama sa jednim smješkom, odnosno da budemo zadovoljni. To je sigurno, bit će velik smješak, ali da li dio igrača mora na jedan način se truditi, smješkati zbog vrlo iscrpljuće sezone koja je iza njih i kako regenerirati u prvom redu ključne igrače, ono srce hrvatske reprezentacije Modrića, Rakitića, koji su, možemo reći, žrtve današnjeg modernog nogometa koji melje što se tiče rasporeda? Pa sigurno da je to jedno pitanje na koje niko nema baš točan odgovor. Međutim, mislim i da je Rakitić i Modrić i svi naši igrači da su dovoljno i spremni, da su veliki profesionalci i da će sigurno i adekvatno se pripremiti za ovo što nadolazi. Normalno je da je izbornik Čačić dovoljno iskusan, da to sve prepozna i ja vjerujem da ćemo biti pravi na Evropskom prvenstvu. Pravi bi značilo konkurent za medalju ili pritajeni favorit? Pa ono što je najvažnije, to je taj turnirski prvi dio, ne, gdje moramo biti oprezni, jer to je prolaz u sljedeći krug i mislim da treba ići iz utakmice u utakmicu, što stalno ponavlja naš predsjednik. On je to prošao najbolje od svih nas, prema tome mislim da je vrlo bitno u svemu ne gubiti glavu, ići iz utakmice u utakmicu. Ako prođemo grupu, a vjerujem da ćemo proći, mislim da će tek onda u psihološkom smislu ta naša kvaliteta doći do izražaja. Koliko je prva utakmica ključna? Pa vrlo je ključna. Jedna reprezentacija koja je sigurno dobra, jedna reprezentacija koja sigurno ima velikih ambicija kao i mi. Reprezentacija i klubski nogomet igra i ponajbolji igrači na svijetu. Prema tome sigurno da turska reprezentacija je dobra, da je kvalitetna. Međutim, i mi imamo kvalitetu. Ja vjerujem da ćemo pronaći rješenja da tu utakmicu apsolviramo kako treba i normalno u svemu tome pronaći put do završnice što svi očekujemo. Završnicu u Francuskoj pratit ćemo sa lica mjesta. Zahvaljujemo Nenadu Gračanu, izborniku u 21 hrvatske reprezentacije, a iz Francuske ćemo se javiti za 8 dana sa utakmice Hrvatska-Turska. Tomislav Cvitković javio se iz Rijeke, gdje Hrvatska ima posljednju provjeru uoči početka Evropskog